Godina je bila 1941. a Balkan je ponovno bio uvučen u vrtlog carstava i ambicija. To nije bila nova priča za ovu regiju, osobito za Hrvatsku, koja je stoljećima živjela kao pogranična zemlja između velikih sila. Prvo Rimsko carstvo, zatim Bizant, potom Osmanlije, a kasnije Habsburgovci. Svaki val osvajanja ostavljao je ožiljke, ali je istodobno oblikovao i otpornost njezina naroda. Do 20. stoljeća Hrvatska je već dugo bila uvučena u veće političke cjeline, a identitet joj je opstajao kroz kulturu, vjeru i sjećanje. Nakon Prvog svjetskog rata bila je vezana uz novoosnovano kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca z krhki eksperiment jedinstva, koji se do kasnih 1930-ih već urušavao pod vlastitim proturječnostima. Za mnoge Hrvate to kraljevstvo značilo je izdaju. Borili su se i ginuli za Austro-Ugarsku, samo da bi završili u državi kojom je dominirao Beograd. Srbi su držali većinu položaja u vojsci, administraciji i monarhiji. Za Hrvate, Slovence i druge, Jugoslavija je često izgledala manje kao zajednica, a više kao dominacija. Političke napetosti tinjale su, hrvatski vođe zahtijevali su veću autonomiju, a ponekad koketirali i s idejom potpune neovisnosti. U međuvremenu, Europa se raspadala. Hitlerova Njemačka progutala je Austriju, Čehoslovačku i Poljsku. Mussolinijeva Italija pohlepno je gledala prema Jadranu, zamišljajući Dalmaciju kao dio oživjenog rimskog Mare Nostrum. Balkan je stajao između osovine i njihovog pohoda na Grčku. Kontrola nad Jugoslavijom više nije bila samo pitanje utjecaja, bila je pitanje opstanka. Vladari Jugoslavije pokušavali su hodati opasnom užetom. Bojali su se i Njemačke i Italije, ali nisu vjerovali ni Britaniji ni Francuskoj, koje su se činile dalekima i nemoćnima da obrane Balkan. Do ožujka 1941. pod golemim pritiskom, jugoslavenska vlada potpisala je Trojni pakt, formalno se priključivši osovini. Za premijera Cvetkovića i njegov kabinet činilo se da je to jedini način da izbjegnu uništenje. Ali taj potez zapalio je već krhku državu. Beograd je eksplodirao u bijesu. Deseci tisuća izašli su na ulice, skandirajući protiv Hitlera i tražeći otpor. Bolje rat nego pakt. Bolje grob nego rob, postao je poklič. Srpska vojska, osjetivši narodnu ogorčenost, pokrenula je puč. Mladi kralj Petar II. postavljen je na prijestolje. U Londonu je Winston Churchill slavio potez kao pobjedu, činilo se da je Jugoslavija prkosila Rejhu. No Hitler je to vidio drukčije. Bio je bijesan. U njegovim očima, ova mala balkanska kraljevina ga je ponizila i ugrozila njegove planove za invaziju na Grčku. To nije mogao oprostiti. Dana 6. travnja 1941. dao je zapovjed. Jugoslavija mora biti zgažena i ne samo poražena, već izbrisana. Luftwaffe je pokrenuo operaciju Kazna. Beograd je zasipan valovima bombi. Čitave četvrti sravnjene su sa zemljom. Deseci tisuća ubijeni u samo nekoliko dana. Svjedoci su govorili da se nebo zacrnilo od dima, a ulice prekrile ruševine i leševi. Dok je Beograd gorio, njemačke, talijanske, mađarske i bugarske trupe prešle su granice. Jugoslavenska vojska bila je velika na papiru, ali trula u stvarnosti. Slabo opremljena, bez modernih tenkova i aviona, i razdirana etničkim podjelama, raspala se gotovo trenutno. U nekim krajevima, Hrvati i Slovenci brzo su se predali, ne želeći se boriti za Srpsko kraljevstvo. Drugdje, otpor je bio herojski, ali beznadan. Do 17. travnja, nakon samo 11 dana rata, Jugoslavija je kapitulirala. Država je razrezana poput plijena na gozbi. Njemačka i Italija uzele su lavovski dio, Mađarska i Bugarska zagrabile pogranične teritorije, a ostatak je podijeljen u marionetske tvorevine. Za Hrvate je taj trenutak bio i zastrašujuć i opojan. Odjednom, po prvi put nakon stoljeća, uz njihovu se zemlju mogla vezati riječ neovisna. Dana 10. travnja 1941. proglašena je nezavisna država Hrvatska, NDH. Radio Zagreb objavio je vijest.
Hrvatska je slobodna. Mnoštvo je klicalo, viorile su se zastave, zvonila su crkvena zvona. Za mnoge, činilo se da su stoljeća čežnje konačno završila. Ali istina je bila mračnija. NDH nije rođena iz vlastite volje Hrvatske, rođena je iz Berlina i Rima. Njene granice povukli su Hitler i Mussolini. Italiji je dodijeljen velik dio Dalmacije kao nagrada. Uvreda koja je razbjesnila čak i hrvatske nacionaliste. Njemački časnici smjestili su se u Zagrebu, nadgledajući svaki potez vlade. Neovisnost je bila stvarna samo na papiru. U praksi, Hrvatska je postala marionetska država. Njezina sudbina vezana uz ratnu mašineriju osovine. Na čelo nove države došao je ustaški pokret, predvođen Antom Pavelićem. Godinama je živio u egzilu u Italiji, sanjajući o fašističkoj Hrvatskoj. Ustaše je izgradio kao mali, ali fanatični pokret, uvježban i naoružan uz Mussolinijevu potporu. Sada, uz Hitlerovo odobrenje, Pavelić se vratio u Zagreb kao poglavnik vođa nacije. Njegov dolazak dočekan je s pampam i ceremonijom. Novine su ga slavile kao spasitelja hrvatskog naroda. Svećenici su govorili o božanskoj providnosti. Ulice su se punile paradama ustaških postrojbi u crnim uniformama, koje su marširale pod zastavama s hrvatskim grbom. Za mnoge Hrvate razočarane Jugoslavijom, Pavelić je izgledao kao utjelovljenje davno uskraćene neovisnosti. Ipak, iza slavlja već se gradila mašinerija terora. Pavelićeva ideologija bila je ukorijenjena ne samo u nacionalizmu nego i u ekstremizmu. Obećao je vjernost Hitleru i Mussoliniju, a zauzvrat je dobio ovlast da preoblikuje Hrvatsku. Ustaše su proglasile Srbe, Židove i Rome neprijateljima države. Popisi su sastavljani. Zapovjedi izdane. Sela su ubrzo trebala biti zastrašena. Logori su već bili planirani. Neovisnost je stigla umotana u zastavu fašizma. Obični Hrvati našli su se u paradoksu. S jedne strane, sanjali su o oslobađanju od beogradske dominacije, o ponovnom preuzimanju nacionalne sudbine. S druge strane, mnogi su brzo shvatili da ta neovisnost dolazi po cijenu njihove ljudskosti. U roku od nekoliko tjedana počele su kružiti glasine o zločinima. Neki Hrvati su se zgrozili, užasnuti brutalnošću. Drugi, zavedeni propagandom, uvjerili su se da je to potrebno. No u proljeće 1941. velik dio stanovništva još je uvijek vidio samo trijumf. Seljaci na selu nazdravljali su novoj državi. Građani Zagreba kitili su prozore zastavama. Ustaški vojnici ponosno su paradirali. A ipak, sjena njemačkih časnika nadvijala se nad svakom scenom. NDH nije bila slobodna nacija i bila je pozornica za osovinu, a njezin vođa, Pavelić, više glumac nego kralj. I tako je počela priča Hrvatske u Drugom svjetskom ratu ne oslobođenjem, nego iluzijom. Neovisnost je proglašena, ali prava sloboda bila je odsutna. Marionetska država, zamotana u nacionalizam, rođena je u vatri i razaranju. Obećavala je preporod, ali je ubrzo skliznula u teror. Za narod Hrvatske, 1941. bila je zora jednog od najmračnijih poglavlja njihove povijesti, poglavlja koje će obilježiti pamćenje i politiku generacijama koje dolaze. Nezavisna država Hrvatska, NDH, bila je stara manje od mjesec dana kada je maska slavlja počela kliziti s lica. U početku su mnogi Hrvati i osobito u Zagrebu čvrsto držali san da je neovisnost napokon stigla, da su stoljeća vladavine drugih završila. Ali iza parada, zastava i govora, iskrsnula je mračnija istina. To nije bila neovisnost suverenog naroda, već pokoravanje države pod fašističkim lutkarstvom. Ustaški režim, na čelu s Antom Pavelićem, nije gubio vrijeme pokazujući kakvu državu namjerava graditi. Od trenutka kada je Pavelić kročio u Zagreb, vladao je ne kao osloboditelj, već kao diktator. Vladu koju je okupio nije birao narod, činili su je odabrani ustaški odani ljudi, većinom oni koji su godine proveli u egzilu u Italiji. To su bili fanatici, istinski vjernici u ideologiju koja je spajala radikalni hrvatski nacionalizam s brutalnošću fašizma. Njihov san nije bila samo neovisna Hrvatska, njihov san bila je etnički čista Hrvatska.
Ustaški program bio je jasan. Srbi, Židovi, Romi i politički protivnici nisu imali mjesta u novoj državi. Pavelić i njegovi ministri otvoreno su proglasili da će 1/3 Srba biti ubijena, 1/3 protjerana, a 1/3 prisilno pokatoličena. To nije bilo skriveno, izgovaralo se javno. Preko noći, susjedi koji su stoljećima živjeli jedni pored drugih bili su obilježeni kao neprijatelji. Propaganda je preplavila radio valove i novine. Plakati su upozoravali na srpsku prijetnju. Govori su obećavali preporod hrvatske nacije, oslobođene od izdajnika i parazita. Radio Zagreb, nekoć izvor zabave, sada je odjekivao parolama mržnje. Djeca u školama učila su nove lekcije, s udžbenicima prepravljenima da veličaju ustaše i kleveću manjine. Ali propaganda je bila tek početak. Ubrzo su se politike pretvorile u stvarnost. Ustaške milicije harale su selima, hapseći srpske svećenike, židovske trgovce, romske obitelji i svakoga tko je bio osumnjičen da se protivi režimu. Mnogi su nestajali preko noći. Obitelji su se budile i pronalazile očeve odvedene kamionima. Čitave zajednice bile su iščupane iz svojih domova, otjerane s ničim osim s odjećom na sebi. Zagreb, nekoć živahni europski grad, postao je mjesto šapata i straha. Njemački časnici šetali su bulevarima kao da im pripadaju, dok su ustaške patrole pretraživale kuće bez naloga. Ljudi su brzo naučili da ne govore preglasno u kavanama, da ne postavljaju pitanja, da ne vjeruju susjedima. NDH je postala zemlja u kojoj je šutnja postala taktika preživljavanja. Do ljeta 1941. režim je osnovao prve koncentracijske logore. Najzloglasniji će postati Jasenovac, golemi kompleks uz Savu, koji će ubrzo postati jedno od najsmrtonosnijih stratišta u Europi. Ali čak i prije nego što je Jasenovac u potpunosti zaživio, manji logori i zatvori već su bili puni zatočenika. Neki su izgladnjivani, drugi premlaćivani, mnogi pogubljeni bez suđenja. Brutalnost je šokirala čak i iskusne njemačke časnike, koji su ponekad Berlinu javljali da su ustaške metode pretjerano okrutne. Ustaše su se ponosile tom okrutnošću. Za njih, teror nije bio nuspojava i bio je temelj njihove vladavine. Vjerovali su da se samo strahom i nasiljem može ostvariti njihova vizija nove Hrvatske. Sela su spaljivana, crkve oskvrnivane, tijela ostavljana da vise kao upozorenje. U nekim slučajevima, ustaške postrojbe provodile su masakre s jezivim ritualizmom, pretvarajući ubojstvo u javne spektakle osmišljene da uliju užas. A ipak, čak ni u Hrvatskoj nisu svi slavili ni prihvatili taj režim. Mnogi obični Hrvati zgražali su se nad onim što se događalo u njihovo ime. Svećenici, intelektualci, pa čak i neki političari pokušavali su tiho progovoriti, iako su većinom brzo ušutkani. Katolička crkva sama bila je uhvaćena u opasni ples, dok su neki klerici podržavali Pavelića, drugi su osuđivali nasilje. Biskup Alojzije Stepinac, zagrebački nadbiskup, hodao je tankom linijom, nastojeći zaštititi svoje vjernike dok je upravljao režimom koji je zahtijevao lojalnost. Istodobno, počeo je tinjati otpor. Brutalnost ustaša nije zastrašila samo Srbe, Židove i Rome, ona je potaknula i njihovu odlučnost da se bore. Diljem Hrvatske širili su se šapati o pobuni. Neki su bježali u šume, pridružujući se gerilskim skupinama koje će kasnije postati okosnica partizanskog pokreta. Drugi su se priključili četnicima, srpskim rojalističkim milicijama odlučnima osvetiti svoj narod. Tako je, od samog rođenja NDH, Hrvatska već klizila u građanski rat unutar svjetskog rata. S jedne strane stajao je ustaški režim, oslonjen na njemačko oružje i talijansku diplomaciju. S druge strane, rastao je otpor Srba, komunista i čak Hrvata koji nisu htjeli kleknuti pred fašizmom. Zemlja je postala bojno polje susjeda, gdje se odanost propitkivala na svakom koraku. Za one koji su ostali u gradovima, svakodnevni život bio je čudan spoj normalnosti i užasa. Tržnice su još uvijek radile, vlakovi prometovali, svadbe se održavale. Ali ispod te fasade, svi su znali istinu. Jedna jedina prijava mogla je značiti uhićenje.
Jedna nepažljiva riječ, izgovorena pred pogrešnom osobom, mogla je dovesti do nestanka. Ljudi su učili osmjehivati se u javnosti, dok im je srce ubrzano kucalo u privatnosti. U međuvremenu, Pavelić je učvršćivao veze s osovinom. Posjetio je Hitlera u Njemačkoj, predstavljajući se kao odani učenik. Fotografije su pokazivale poglavnika kako ponosno stoji uz Führera, kao da mu je ravan. U stvarnosti, bio je tek podređeni, lokalni silnik kojem je dopušteno da vlada dokle god služi interesima Rejha. Hitler je, sa svoje strane, imao malo poštovanja prema Paveliću, zvidio ga je kao korisnog, ali slabog, oruđe za stabilizaciju Balkana dok Njemačka juri prema istoku. Mussolini je također iskoristio situaciju. Italija je okupirala Dalmaciju, prisvojivši Jadransku obalu kao svoj plijen. Pavelić nije imao izbora nego to prihvatiti, iako su Hrvati mrmljali zbog gubitka svog obožavanog primorja. NDH, koja se slavila kao neovisna, bila je zapravo država raskomadana i kontrolirana od svojih navodnih saveznika. Neovisnost je bila iluzija, suverenitet farsa. Ipak, Pavelić je ustrajao. Kako bi dokazao lojalnost Hitleru i Mussoliniju, intenzivirao je kampanju terora. Njegov se režim hvalio svojom efikasnošću u rješavanju unutarnjih neprijatelja. Njemački izvještaji bilježili su s odobravanjem da je hrvatski problem pod kontrolom. Ali u stvarnosti, to je značilo uništenje čitavih zajednica, pogubljenja nevinih i oslobađanje građanskog rata. Za običnog Hrvata, život se sveo na nemoguće izbore. Neki su se priključili ustašama, vjerujući u njihovu viziju ili jednostavno tražeći način preživljavanja. Drugi su se priključili otporu, riskirajući sve da se suprotstave fašizmu. Mnogi su pokušavali ostati neutralni, uhvaćeni između sila većih od njih samih, s jedinim ciljem da spase svoje obitelji. To je bilo vrijeme kada se moral svakodnevno iskušavao, kada je preživljavanje često zahtijevalo kompromis, a šutnja mogla značiti suučesništvo. Do kraja 1941. NDH je postala zemlja krvi i izdaje. Neovisnost je ustupila mjesto okupaciji, a nacionalizam fanatizmu. Ustaški režim, u svojoj potrazi za čistom Hrvatskom, oslobodio je val terora koji je unakazio zemlju i otrovao odnose među njenim narodom. Ali u sjeni, otpor je rastao. U planinama i šumama, na tajnim sastancima i u šaptanim razgovorima, Hrvati, Srbi i drugi počeli su se ujedinjavati protiv zajedničkog neprijatelja. Ustaše su vjerovale da su slomile otpor, ali zapravo su posadile sjeme pobune. NDH, premda moćna na papiru, već je zapalila plamenove vlastite propasti. I tako se drugi čin hrvatske priče iz Drugog svjetskog rata odvio ne u trijumfu ili jedinstvu, već u strahu i rascjepu. Marionetska država stajala je visoko u svojim ceremonijama i paradama, ali njeni temelji bili su građeni na teroru, a njezini vođe okovani Berlinom i Rimom. Za narod koji je živio pod njezinom vlašću, svakodnevno pitanje nije bilo ideologija, već preživljavanje. Kome se moglo vjerovati, gdje je bilo sigurno govoriti i koliko će proći prije nego što netko zakuca na vrata? San o neovisnosti pretvorio se u noćnu moru. A noćna mora tek je započinjala. Do zime 1941. nezavisna država Hrvatska je održavana na životu od strane nacističke Njemačke i fašističke Italije, već se počela urušavati pod teretom vlastite brutalnosti. Ono što su Ante Pavelić i ustaše smatrali snagom, zapravo je bilo sjeme uništenja. Za svako spaljeno selo, za svaki počinjeni masakr, sve je više muškaraca i žena bježalo u šume, uzimajući oružje u ruke. NDH je sama stvorila svoje neprijatelje, i ti neprijatelji nisu namjeravali šutjeti. Krajobraz Hrvatske, sa svojim surovim planinama, gustim šumama i izoliranim dolinama, postao je savršena pozornica za gerilski rat. Tu, u sjeni zemlje, rađao se otpor. Isprva mali i fragmentirani srpski seljaci koji su bježali i udruživali se radi zaštite, komunisti koji su organizirali tajne ćelije, dezerteri iz ustaške vojske koji nisu željeli ratovati za marionetsku državu. No ubrzo, te raspjaršene skupine počele su se spajati u nešto veće, narodnu vojsku. Najmoćnija sila koja je proizašla iz tog kaosa bio je partizanski pokret,
na čijem je čelu stajao čovjek čije će ime jednoga dana biti uklesano u povijest o Josip Broz Tito. U to vrijeme, izvan komunističkih krugova, malo je tko uopće čuo za njega. Ali Tito, čovjek tihe odlučnosti i izuzetne organizacijske vještine, shvatio je nešto što drugi nisu. Jedini način da se odupre fašizmu na Balkanu bio je ujediniti, a ne dijeliti. Za razliku od četnika i srpskih rojalista koji su se borili primarno za vlastiti opstanak, jer partizani su prihvaćali Hrvate, Srbe, Bošnjake, Židove i svakoga tko je bio spreman podići oružje protiv okupatora. Upravo je ta uključivost davala partizanima snagu. U šumama Hrvatske, muškarci i žene različitih pozadina, nekada susjedi koje je ustaška propaganda razdvajala, ponovno su pronalazili zajednički cilj. Nisu se borili za stara carstva niti za slomljena obećanja nacionalizma, već za preživljavanje i oslobođenje. Ustaški režim, međutim, bio je odlučan da ih uništi. Brutalne kampanje slane su u sela, čitava mjesta sravnjena sa zemljom pod sumnjom da pomažu otpor. No ti nasilni potezi samo su tjerali još više ljudi u partizanske redove. Njemački obavještajni izvještaji počeli su sa zabrinutošću bilježiti brz rast gerilskih boraca. Do kraja 1942. partizani više nisu bili tek smetnja, postali su stvarna prijetnja. Ali partizani nisu bili jedini otpor u Hrvatskoj. Četnici, pod vodstvom Draže Mihajlovića i drugih srpskih zapovjednika, također su djelovali u regiji. U početku, imali su zajedničkog neprijatelja u osovini i ustašama. No ubrzo su isplivale podjele. Četnici, ukorijenjeni u srpskim rojalističkim idealima, duboko su sumnjičili Hrvate i komuniste. Mnogi su odbijali suradnju s Titovim partizanima. Još gore, neki četnički odredi počeli su sklapati dogovore s Talijanima i Nijemcima, radije napadajući komuniste nego fašiste. U Hrvatskoj, ovo rivalstvo pretvorilo je krajolik u mozaik promjenjivih savezništava, izdaja i iznenadne brutalnosti. Za civile, to je bio pakao. S jedne strane, ustaše su zahtijevale lojalnost državi, prijeteći smrću svakome tko bi bio osumnjičen da pomaže pobunjenicima. S druge strane, partizani su pozivali na solidarnost protiv fašizma, ali pomagati njima značilo je riskirati strašne odmazde. I četnici su zahtijevali hranu, sklonište i novačenje, često kažnjavajući Hrvate za zločine ustaša. U nekim selima ljudi su se nalazili u situaciji da u istom mjesecu hrane sve tri sile, samo da bi preživjeli. Usred tog kaosa, Tito se pokazao kao majstor strategije. Neprestano je selio partizansko zapovjedništvo, nikada ne dopuštajući neprijatelju da ga uhvati. Stvorio je pokretne brigade sposobne za brze udare, zasjede na konvoje i potom nestajanje u brda. Njegovi borci nosili su malo zaliha, oslanjali se na simpatizere za hranu i sklonište. Pjevali su pjesme kako bi održali moral, pretvarajući borbu u nešto više od rata, u pokret, gotovo vjeru da je oslobođenje moguće. Nijemci, prepoznajući rastuću opasnost, pokrenuli su masovne ofenzive protiv partizana u Hrvatskoj i Bosni. Te operacije kodnih imena Vajs, Svorci i druge slale su desetke tisuća vojnika protiv Titovih gerilaca. Samo 1943. nekoliko velikih ofenziva gotovo je uništilo partizane. Jedna od najpoznatijih, bitka na Neretvi, vidjela je kako su Titove snage opkoljene između rijeka i neprijateljskih divizija. Ipak, kroz smione taktike i čeličnu volju, uspjeli su se izvući. Takve su bitke učvrstile legendu partizana, dokazavši da ne samo da mogu preživjeti, već i pobijediti protiv nadmoćnih sila. Ustaše su, u međuvremenu, postajale sve očajnije. Njihove milicije, ozloglašene po brutalnosti, borile su se protiv iskusnih gerilaca koji su poznavali teren. Pavelić se sve više oslanjao na njemačku podršku, praktički predajući svu hrvatsku suverenost. Njemački časnici preuzimali su zapovjedanje, dok su ustaške jedinice postajale tek pomoćne snage Hrmačta. San o nezavisnoj Hrvatskoj pretvorio se u pepeor, njezina vlada postala je ništa drugo nego klijent države, a njezini vođe prezreni čak i od vlastitih saveznika. Ali unutar NDH represija je nastavljala divljati. Logor Jasenovac se širio,
pretvarajući se ne samo u instrument genocida već i političkog terora. Tisuće simpatizera partizana, stvarnih ili izmišljenih, slano je tamo. Preživjeli će kasnije svjedočiti o užasima, gladovanju, prisilnom radu, egzekucijama koje su provođene srednjovjekovnom okrutnošću. Jasenovac nije bio samo koncentracijski logor, bio je simbol ustaškog ludila, mjesto gdje se ideologija pretvarala u krvavi ritual. Ipak, što je teror bio gori, to je otpor bio odlučniji. Do 1943. partizani nisu samo preživjeli, već su počeli preokretati tijek rata. Pobjedama na selu uspostavljali su oslobođena područja i male džepove zemlje gdje su osnivali škole, bolnice i lokalne vlasti. Ti slobodni teritoriji postali su simbol nade, dokaz da je drugačija budućnost moguća izvan fašizma. U Hrvatskoj su gradovi poput Bihaća nakratko okusili slobodu prije nego što su ponovno pali. Svaka pobjeda, pa makar i privremena, davala je partizanima veću legitimnost u očima naroda. I saveznici su počeli obraćati pažnju. U početku, Britanija i SAD podržavali su četnike, gledajući ih kao tradicionalnu rojalističku silu u Jugoslaviji. No izvještaji o četničkoj suradnji s Osovinom, u kombinaciji s nesumnjivim uspjesima partizana, promijenili su njihovo mišljenje. Do 1943. Winston Churchill donio je ključnu odluku. Britanska i američka pomoć ići će Titu, a ne Mihajloviću. To je promijenilo sve. S oružjem, zalihama i priznanjem saveznika, partizani više nisu bili tek gerilska sila, postajali su legitimna vojska. Rat u Hrvatskoj time je poprimio novu dimenziju. Više nije bio samo sukob između okupatora i otpora, i bio je to građanski rat identiteta. Ustaše protiv Srba, Hrvati protiv Hrvata, komunisti protiv rojalista i sve pod sjenom njemačke okupacije. Zemlja je bila natopljena krvlju, veze susjedstva slomljene. Obitelji su razdirane, braća su odlazila na suprotne strane. Nije bilo neobično da se čitava sela podijele, s pola muškaraca u ustaškim uniformama, dok je druga polovica bježala u šume kao partizani. Kroz sve to, propagandni strojevi su urlali. Ustaški radiji hvalili su se pobjedama koje nikada nisu došle. Njemački izvještaji crtali su sliku vraćenog rejda, dok je otpor zapravo rastao. Partizanski leci, tiskani na improviziranim tiskarama duboko u šumama, obećavali su oslobođenje i osvetu. Svaka je strana tvrdila da predstavlja narod, dok je narod sam najviše patio. Do kraja 1943. i ulaskom u 1944. ispisivala se nova stvarnost. Njemačka je bila u povlačenju diljem Europe, a osovinski stisak na Balkanu popuštao je. U Hrvatskoj su partizani dobivali zamah, okupljajući ne samo borce, već i obične civile koji su tražili utočište od nasilja. Čitave obitelji odlazile su s njima u brda, stvarajući zajednice otpora. Djeca su učila u šumskim školama, žene služile kao medicinske sestre i borci, a kulturni je život kvjetao usred oskudice. Titov pokret više nije bio samo vojni, bio je politički, kulturni i duboko ljudski. Ustaše, međutim, nisu popuštale. Pavelić, paranoičan i sve izoliraniji, držao se Hitlera čak i dok se sam Rajk urušavao. Njegov je režim posljednjih godina oslobađao još više terora, očajnički pokušavajući uništiti partizane prije nego što bude prekasno. Ali taj napor bio je uzaludan. Za svaki počinjeni zločin, 10 novih boraca dizalo se iz osvete. Do 1944. ravnoteža se nepovratno promijenila. Partizani su kontrolirali goleme teritorije, dok su Ustaše i Nijemci bili svedeni na uporišta. Saveznički zračni napadi pogađali su Zagreb, slabeći infrastrukturu i moral. NDH, nekoć slavljen kao ponovno rođenje Hrvatske, pretvoren je u ruševinu. A ipak, usred tog razaranja, rađala se nada. Partizani su govorili o novoj Jugoslaviji i onoj koja će nadvladati podjele prošlosti. Obećavali su jednakost svih naroda, kraj etničke mržnje i vlast naroda. Za mnoge, ta je vizija bila neodoljiva ne zato što su vjerovali u komunizam, već zato što su vidjeli što je fašizam donio.
Rat u Hrvatskoj bio je daleko od kraja. Najkrvavije bitke još su čekale, a konačni kolaps NDH doći će tek 1945. No do kraja 1943. jedna je istina bila jasna. Ustaški režim nije uspio osigurati svoj narod, nije uspio pridobiti njegovu lojalnost i nije uspio uništiti svoje neprijatelje. Partizani, rođeni iz očaja i kovani u borbi, postali su srce otpora ne samo u Hrvatskoj, već i diljem Jugoslavije. Tako je noćna mora okupacije i kolaboracije bila dočekana prkosom, hrabrošću i žrtvom. Polja Hrvatske postala su grobovi Zali i kolijevke novog pokreta, onoga koji će oblikovati sudbinu Balkana desetljećima koja dolaze. Do početka 1944. Nezavisna država Hrvatska, NDH, bila je država samo na papiru. Ono što je nekoć bilo najavljivano s pompama i trijumfom, zastave koje su se viorile Zagrebom, proglasi o nezavisnosti, obećanja preporođene Hrvatske, urušilo se u noćnu moru straha, podjela i krvoprolića. Ustaški režim, nekoć uvjeren u Hitlerovu nepobjedivost, sada se očajnički hvatao za Rajha koji se rušio na svim frontovima. Znakovi propasti bili su posvuda. Njemački Ehrmacht, nekad nezaustavljiv stroj, povlačio se na istoku nakon katastrofalnih poraza kod Stalingrada i Kurska. Italija, drugi pokrovitelj Hrvatske, kapitulirala je 1943. prelazeći na stranu saveznika. Za Pavelića i njegovu vladu to je bio udarac. Dalmatinske obale, nekoć obećane Mussoliniju, postale su sporno područje, dok su se njemačke trupe žurile popuniti vakuum ostavljen talijanskim slomom. Jadranska obala pretvorila se u bojište, gdje su partizani koristili svaku priliku da udare dok su se osovinske snage reorganizirale. Partizani su, u međuvremenu, prerasli iz razjedinjenih gerilaca u respektabilnu vojsku. Do 1944. Tito je zapovjedao stotinama tisuća boraca, organiziranih u divizije i korpuse. Nosili su uniforme, baratali savezničkim oružjem, pa čak i tenkovima i artiljerijom. Još važnije, držali su oslobođene teritorije diljem Hrvatske, Bosne i šire. Sela na tim područjima vijorila su crvenu zvijezdu, dok su privremene vlasti organizirale škole, bolnice i administraciju. Za mnoge civile, partizani su nudili stabilnost ondje gdje je NDH donosila samo kaos. Psihološka klima također se preokrenula. U prvim danima, mnogi Hrvati slavili su NDH kao oslobođenje od jugoslavenske, srpski dominirane monarhije. No 1944. iluzija više nije bilo. Kakva je to nezavisnost, kad tvoji vođe odgovaraju Berlinu? Kakva je to država, kad njezina politika znači glad, strah i stranu okupaciju? Čak i oni koji su nekoć klicali Paveliću sada su u privatnosti šaptali prezir. Ipak, ustaše su se održavale na vlasti kroz teror. Logori, posebno Jasenovac, nastavili su djelovati punim intenzitetom. Čak i dok su njemačke šanse blijedile, ustaški stražari provodili su masakre s novom žestinom, kao da žele ostaviti konačan trag užasa. Preživjeli će kasnije te godine opisati kao najmračnije od svih. Okrutnost se pojačala dok je režim gubio kontrolu. No teror nije mogao zaustaviti neizbježno. Godine 1944. Crvena armija probila se na Balkan, oslobađajući Rumunjsku i Bugarsku, i krenula prema Jugoslaviji. Njemačke trupe bile su razvučene, boreći se na više frontova. Hitler je i dalje zahtijevao da se Hrvatska održi, zbog strateškog položaja na Jadranu i uloge tamponzone na Balkanu. Ali snaga da to ostvari više nije postojala. U tom vakuumu partizani su postajali sve jači. Uz savezničku zračnu podršku i sovjetsku koordinaciju, pokretali su odvažne ofenzive diljem Hrvatske. Bitke su bjesnile u Slavoniji, Dalmaciji i središnjoj Bosni, gdje su partizani istjerivali osovinske snage iz ključnih gradova. Svaka pobjeda stezala je omču oko Zagreba, srca marionetske države. Četnici su u međuvremenu propali kao ozbiljna snaga. Njihovo odbijanje suradnje s Titom, povremena kolaboracija s okupatorom i nesposobnost da pridobiju narodnu podršku zapečatili su njihovu sudbinu. Do 1944.
Većina Hrvata i Srba koji su htjeli boriti se protiv okupatora gravitirala je prema partizanima. Tito je postao neprikosnoveni vođa otpora u Jugoslaviji. Za ustaše je situacija bila sve od shajnija. Pavelić, paranoičan i nepovjerljiv čak i prema vlastitom užem krugu, obsesivno je provodio testove lojalnosti i čistke. Naređivao je egzekucije časnika osumnjičenih za kolebanje, zahtijevajući apsolutnu poslušnost Hitleru. No čak su i Nijemci počeli gledati na njega kao nepouzdanog. Njemački zapovjednici privatno su se žalili na ustašku nesposobnost. Njihova brutalnost samo je poticala narod da se pridruži partizanima. Kad je 1945. svanula, ishod je bio jasan. Njemačka se urušavala pod savezničkim bombardiranjem i sovjetskim ofenzivama. Na Balkanu, partizani su napredovali, koordinirajući akcije s Crvenom armijom. U Dalmaciji, otoci okupirani od Talijana oslobođeni su i postali partizanske baze. U unutrašnjosti, gradovi poput Knina i Osijeka pali su u partizanske ruke. Sela, nekoć terorizirana ustaškim patrolama, sada su se kitila partizanskim zastavama. Posljednji mjeseci NDH bili su obilježeni kaosom, izdajama i bijegom. Ustaški vođe pljačkali su državnu blagajnu, pripremajući bijeg prema Austriji. Obični vojnici, demoralizirani i prestrašeni, masovno su dezertirali. Njemačke jedinice povlačile su se na sjever, ostavljajući svoje hrvatske saveznike na cjedilu. Zagreb, nekoć slavljen kao prijestolnica preporođene nacije, sada je djelovao kao grad pod opsadom, ispunjen strahom i šaptom o nadolazećim partizanima. U travnju 1945. kraj je stigao naglo. Titove snage, sada priznate od saveznika kao legitimna vlada Jugoslavije, pokrenule su masovnu ofenzivu u Hrvatskoj. U koordinaciji sa sovjetskim napredovanjem, partizani su pregazili ostatke ustaških i njemačkih snaga. Dana 8. svibnja 1945. na isti dan kad je Njemačka službeno kapitulirala u Berlinu, Zagreb je pao u partizanske ruke. Mnoštvo je izašlo na ulice, ne da bi slavilo NDH, nego oslobođenje. Crvena zvijezda zamijenila je šahovnicu na državnim zgradama, a era Pavelića bila je završena. Ali pad NDH nije donio kraj krvoproliću. Ustaški vođe i suradnici, bježeći na sjever u nadi da će se predati Britancima u Austriji, progonjeni su od partizana. Zloglasne blejburške repatriacije postale su mračan epilog. Kolone ustaških vojnika, civila i simpatizera vraćene su u Jugoslaviju, gdje su mnogi suočeni s pogubljenjima ili zatvorima. Ti događaji ostali su u hrvatskom sjećanju kao nacionalna trauma, o kojoj se desetljećima raspravljalo i politički prelamalo. Nasljeđe NDH bilo je razaranje. U samo 4 godine, Hrvatska je pretvorena u zemlju terora, građanskog rata i uništenih zajednica. Cijela sela bila su zbrisana, etničke veze razorene propagandom i nasiljem. Narod je bio obilježen ne samo užasima ustaškog režima, nego i brutalnošću samog rata, susjedi okrenuti protiv susjeda, obitelji podijeljene ideologijom i borbom za goli opstanak. Ipak, iz tog ruševila iznikao je novi poredak. Titovi partizani, sada pobjednici, postavili su temelje socijalističke Jugoslavije koja je obećavala jednakost, jedinstvo i budućnost bez starih podjela. Za mnoge Hrvate, Srbe, Bošnjake i druge, to je bila krhka nada, da fašizam i strana okupacija nikada više neće krojiti njihove živote. No ožiljci se nisu mogli lako zacijeliti. Sjećanje na NDH, njene zločine, izdaje, lažna obećanja, ostalo je kao rana u hrvatskom identitetu. Za jedne, simbol nesretnog sna o nezavisnosti pretvorenog u noćnu moru. Za druge, opomena koliko su nacije krhke kada se grade na mržnji i podaništvu stranim silama. Pad NDH nije bio samo kraj jedne marionetske države. Bio je kraj iluzije da se sloboda može darovati od okupatora, da nezavisnost može niknuti iz terora ili da država izgrađena na progonu može ikada opstati. I tako, u svibnju 1945. dok su se partizanske zastave zavjorile nad Zagrebom, a Pavelić bježao u egzil, nezavisna država Hrvatska nestala je jednako brzo kako se i pojavila. Rođena u nasilju,
održavana brutalnošću, završila je u kaosu i porazu. Njezino kratko postojanje ostavilo je za sobom trag smrti i podjela koji će progoniti regiju generacijama. Topovi su utihnuli u svibnju 1945. ali odjeci nezavisne države Hrvatske, NDH, nisu nestali s kapitulacijom nacističke Njemačke. Naprotiv, njezino nasljeđe proželo je samu tkaninu Jugoslavije, oblikujući politiku, sjećanje i identitet desetljećima koja su slijedila. Ono što je ostalo nakon 4 godine krvi i terora nije bio samo poraženi režim. Bila je to rana koja nikada neće potpuno zacijeliti. Za Antu Pavelića i vođe ustaškog pokreta pad Zagreba nije bio kraj priče. Dok su se partizanske snage približavale, Pavelić i najbliži suradnici bježali su prema sjeveru, prerušeni i očajni. S Rajhom u ruševinama tražili su spas u Austriji, nadajući se predati Britancima, a ne Titovim partizanima. Mnogi su vjerovali da će ih zapadni saveznici vidjeti kao bedem protiv komunizma. No saveznici su ih vidjeli onakvima kakvi su doista bili, fašistički kolaboracionisti uprljani ratnim zločinima. Pavelić je sam uspio izbjeći zarobljavanje, nestajući u ruševinama Europe i na kraju pronalazeći utočište najprije u Italiji, a zatim u Argentini, uz pomoć simpatizirajućeg klera i mreža poznatih kao štakorski kanali. Ostatak života proveo je u egzilu, nikada ne suočen s pravdom za užase počinjene pod njegovom vlašću. Drugi nisu imali takvu sreću. Tisuće ustaških vojnika i civila pokušavajući pobjeći zarobljene su kod Bleiburga i na takozvani marševima smrti natrag u Jugoslaviju. Mnogi su pogubljeni ili poslani u logore. Za novu socijalističku vlast to je bilo i kazna i upozorenje. Kolaboracionisti neće naći utočište. No te odmazde, brutalne same po sebi, posijale su sjeme ogorčenosti koje će kasnije ponovno isplivati u hrvatskoj politici, pamćene ne kao pravda, nego kao pokoj. Unutar Jugoslavije, Tito se brzo učvrstio na vlasti. Njegova vizija bila je izgraditi multietničku socijalističku federaciju u kojoj Hrvati, Srbi, Bošnjaci, Slovenci i drugi mogu živjeti kao jednaki. Da bi to postigao, zločini NDH morali su biti priznati, ali i pažljivo kontrolirani. Užas Jasenovca dokumentiran je, preživjeli su svjedočili o okrutnosti ustaškog režima. Istodobno, Titova vlast promovirala je narativ bratstva i jedinstva, pozivajući narod da prevlada etničku mržnju i da se prije svega vidi kao Jugoslaveni. Ali sjećanje je bilo tvrdoglavo. Za Srbe, NDH je postala simbol izdaje i genocida. Cijele zajednice bile su zbrisane, ostavljajući ožiljke prenošene generacijama. Za Hrvate, nasljeđe je bilo složenije. Neki su NDH pamtili kao vrijeme terora i sramote, ljagu na nacionalnom identitetu. Drugi su se, međutim, držali iskrivljene nostalgije, videći Pavelića ne kao zločinca, već kao nacionalista koji je pokušao, koliko god kobno, ostvariti nezavisnost. Taj sukob sjećanja tinjao je ispod površine desetljećima Titove vladavine. Službeno, Jugoslavija je gušila nacionalističke pokrete, zatvarala one koji su otvoreno hvalili ustaše ili pokušavali oživjeti njihovu ideologiju. Ali šapat je opstajao, osobito u hrvatskoj dijaspori. U Argentini, Kanadi i Australiji ustaški emigranti izdavali su propagandu, skupljali sredstva i održavali mitologiju NDH kao izgubljene domovine. Neki su čak provodili terorističke akcije protiv jugoslavenskih ciljeva, nadajući se ponovno zapaliti svoju stvar. U samoj Hrvatskoj, šutnja je često zamijenila otvorenu raspravu. Obitelji koje su izgubile najmilije u Jasenovcu svoju su tugu nosile tiho, dok su druge, koje su imale rođake među ustašama, strahovale uopće govoriti o njima. Sjećanje na Bleiburg postalo je zabranjena tema, spominjana u šaptu, ali nikada javno. Kao da je NDH iza sebe ostavila duhove s kojima se nitko nije usuđivao izravno suočiti. Sjena NDH vratila se svom snagom nakon Titove smrti 1980. i kasnijeg raspada Jugoslavije. Kako su stare napetosti izbijale na površinu, nacionalistički vođe svih strana posegnuli su za poviješću kao oružjem. Srpska propaganda ponovno je oživjela užase Jasenovca, upozoravajući da će nezavisna Hrvatska ponovno prigrliti fašizam.
Hrvatski nacionalisti, zauzvrat, oživjeli su sjećanje na Bleiburg, prikazujući Hrvate kao žrtve komunističkih odmazdi. U toj borbi sjećanja, NDH nije bila samo prošli režim, postala je simbol kojim se baratalo u ratovima 1990-ih. Tijekom Domovinskog rata, 1991. 1995. optužbe za ustaštvo ponovno su se koristile u propagandi. Srpski vođe pokušavali su delegitimirati hrvatske težnje za suverenitetom. Istodobno, pojedine marginalne hrvatske skupine usvajale su ustaške simbole, pjesme i slogane, otežavajući nastojanja da se suvremena Hrvatska distancira od svoje ratne prošlosti. Promatračima izvana činilo se kao da duh Pavelića i dalje progoni Balkan, desetljećima nakon njegove smrti. Ali što NDH znači danas? Za povjesničare, ona je opomena kako fašizam može iskoristiti nacionalizam, pretvarajući legitimne težnje za nezavisnošću u stroj ugnjetavanja i genocida. Za preživjele i njihove potomke, ona je izvor beskrajne boli. Za Hrvate koji se bore s vlastitim nacionalnim identitetom, ona ostaje duboko neugodno poglavlje. Trenutak kada je nezavisnost ostvarena ne slobodom, već podaništvom Hitleru. I možda je to najtrajnija pouka. Nezavisna država Hrvatska u svojoj srži nikada nije bila doista nezavisna. Nije rođena iz volje naroda, nego iz ambicija stranih okupatora i brutalnosti uskog kruga ekstremista. Njezino je postojanje ovisilo o snazi nacističke Njemačke, a kada je Rajha propao, propao je i Pavelićev san. Nezavisnost darovana od okupatora nije nikakva nezavisnost. Ipak, priča ne završava samo u tami. Iz ruševina NDH izrasla je nova Jugoslavija, nesavršena, autoritarna na svoj način, ali odlučna graditi mostove ondje gdje je fašizam sijao mržnju. Desetljećima su Hrvati i Srbi, Bošnjaci i Slovenci, Makedonci i Crnogorci živjeli zajedno u krhkom, ali stvarnom eksperimentu jedinstva. To što je na kraju propao još je jedna tragedija balkanske povijesti. Ali za jednu generaciju, sjena NDH služila je kao podsjetnik što se događa kad mržnja dobije vlast. Danas, u Hrvatskoj, NDH ostaje tema kontroverzi i rasprava. Spomenici njezinim žrtvama stoje u Jasenovcu i na drugim mjestima, podsjećajući posjetitelje na užase puštene u samo 4 godine. Svake godine komemoracije okupljaju preživjele, potomke, političare i povjesničare, svi se boreći uravnotežiti sjećanje s pomirenjem. U isto vrijeme, ekstremno desne skupine i dalje pokušavaju rehabilitirati ustaške simbole, izazivajući ogorčenje i ponovno otvarajući stare rane. Bitka za sjećanje traje, dugo nakon što je posljednji svjedok otišao. Možda je najjezovitija slika NDH njezina brzina. U samo nekoliko godina, država je rođena, pustila rein terora i kolabirala u plamenu. Njezin uspon i pad bili su jednako nagli koliko i brutalni. A ipak, njezine posljedice odjekuju generacijama. Pokazuje koliko brzo mržnja može metastazirati kada se poveže s ideologijom i moći, i koliko dugo društvima treba da se izliječe od takvih rana. Dok se osvrćemo na nezavisnu državu Hrvatsku, ostajemo s pitanjima više nego s odgovorima. Što čini naciju doista slobodnom? Može li nezavisnost ikada opravdati ugnjetavanje? I kako društva trebaju pamtiti svoja najmračnija poglavlja? Šutnjom, mitom ili otvorenim suočavanjem? Na kraju, NDH nije bila samo tragedija Hrvatske, već tragedija čovječanstva. Pokazala je koliko je civilizacija krhka, koliko se lako nacionalizam može izopačiti i kako se san o slobodi može pretvoriti u tiraniju. Ona stoji kao upozorenje, ono koje nikada ne smije biti zaboravljeno. Jer povijest ima okrutan način ponavljanja kada se njezine lekcije ne nauče. Ako vas je ova priča šokirala, zapamtite, nije riječ samo o prošlosti. Uspon i pad NDH podsjećaju nas koliko su nacije krhke kad se grade na mržnji, a ne na nadi. Ako želite još neispričanih priča o najmračnijim tajnama povijesti, pretplatite se na kanal, podijelite ovaj video i recite mi u komentarima. Mislite li da nacije uvijek moraju suočiti se sa svojim najmračnijim poglavljima? Ili je šutnja ponekad nužna da bi se išlo naprijed?